Gledam po medijima o žalosnom slučaju u Puli, gdje su roditelji raznim alternativnim sredstvima liječili svoga sina, 15-godišnjeg gimnazijalca, i tek kad su je bilo kasno, pozvali su hitnu pomoć, no dečko je nažalost preminuo, a uz njega je u vozilu hitne pomoći bio i šamar koji je valjda nad njim narikao ili kaj je već delo. Evo. Nažalost, ta obitelj imala je još jednu tragediju. Prije 2 godine im se utopio u jednoj šoder grabi tu kod Koprivnice, naziva Čingi Lingi, 11-godišnji tada sin. Oni su se iz okolice Bjelovara onda preselili u Pulu. Kažu da su bili članovi nekakve neregistrirane vjerske zajednice, ma što to značilo, sekte. I na kraju, očito ti alternativni načini liječenja u koji su se toliko pouzdali je doveo do smrti još jednog djeteta. Još imaju 3 djece, sad su završili u zatvoru, a djeca su im oduzeta. I vidit ćemo što će dalje biti. Evo, ovaj slučaj na neki način pokazuje kako pouzdanje samo u neke alternativne načine liječenja može dovesti do kobnih posljedica. S druge strane, u Hrvatskoj se prostor daje tim raznim šamanima, nadriliječnicima i tako dalje, poput nekakve kvazi lažne humanitarke Martine Jagačić ili Jagičić iz blizine Varaždina, pa i da ne nabrajamo dalje, Gajski Sladoljev koji dolaze iz nekakvih visoko obrazovanih krugova. No, najveći šamani pandemije mogli bi reći da su dvojac Bakić i Lauc koji nariču nad nama i govore kako je sve u redu i kako ćemo svi ozdraviti ako se lagano zarazimo od korone tijekom ljeta, da cijepljeni prenose zarazu i da onda COVID putovnice nemaju nikakvog smisla i tako dalje i tako dalje. Ova dvojica, mogu slobodno reći, nadriliječnička uz svoju brojnu indoktriniranu i zaluđenu sektu mjesecima, već i više od godinu dana, prodaju svoje šarene vodice i pričaju laži o pandemiji, na taj način šteteći društvu i uzrokujući veliki broj smrti. No, kako smo mi društvo, nije to ni čudno da više vjerujemo raznim šamanima i pandemijskim nadrealistima nego u znanost, medicinu i liječnike. Mi smo društvo koje je potonulo na svim frontovima, a najviše na moralnome. No, kad bi o tome javno pričali, onda bi sljedba tih pandemijsko-nadrealističkih šamana zasula zidove svojim bulažnjenima i svojim tlapnjama kojima su im dvojac napunili glavu.